Članice Lions kluba Mursa danas su se spremno prihvatile lopata. Trebalo je naime posaditi 22 stabla i 80 komada grmolikog bilja na osječkom kampusu. Dio je to globalne akcije Lions Internationala posadi milijun stabala, a koja se odvija pod motom Naša zemlja, naš okoliš, naša odgovornost. Članovi Lions kluba Mursa i Lions kluba Osijek sretni su što će ova akcija ostaviti trag u budućnosti, te što će sadašnji i svi budući studenti moći uživati u zelenijem i zdravijem okruženju. U ovu veliku ekološku akciju inače do sada se uključilo 90 zemalja, odnosno 3.500 Lions klubova, čiji su članovi u cijelom svijetu zasadili oko 7,5 milijuna stabala. Sretni smo što će to ostaviti traga u budućnosti. Da kako još imamo mi, dakle, ženske Lionsice, jedan prijedlog, a to je da svaki magistrant i doktorant u buduće ovdje u ovom kampusu posadi po drvom.